dragi prijatelji, antifašisti, poštovani predsjedniče vlade, bivši predsjednici, odnosno uvijek predsjednici, gospodine Mesiću, gospodine Josipoviću, dragi svi. Istina je voda duboka i nikoga ne bi trebalo uvrijediti, ali može zaboljeti. Međutim, u ovoj našoj istini nema ničega bolnog. Ona je u stvari lijepa. Teška, krvava, ali lijepa. Mislim da to dugujemo ljudima koji se prije 80 godina nisu okupili ovdje, nego u Žabanskoj šumi, 10 km na drugoj strani, 22. lipnja, na dan napada na Sovjetski savez, njih 77 sisačkih komunista, boraca za revoluciju, boraca za bolji poredak, boraca za revoluciju i promjene koje, ako ne pojedu svoju djecu, vrlo često ih nagrizu. Ne činimo im uslugu ako stalno ističemo da su svi oni bili Hrvati i da je to bila hrvatska borba. Da, oni su svi osim Nade Dimić bili Hrvati, ali se takvima jesu osjećali, međutim prije svega komunisti u borbi za revoluciju, sovjetsku Hrvatsku, ne demokraciju, nešto što se na kraju nakon 45. godine i prelomilo u tom lomu svjetla i društva o kojem je nešto govorio i predsjednik vlade. Tu su njegova braća, Mio i Dragan. Što ne znači da ne bi bio ovdje, da je mogao biti, jer i po svemu drugom on jest bio ovdje, ali bili su neki drugi ljudi. Bio je Mika Špiljak, bio je Marijan Cvetković, bio je Vlado Janjić Sapo, slavni komandant, sve Hrvati, ako nekome to znači, meni znači, ali dijeliti ih i stalno isticati ko je bio Hrvat, ko je bio Židov, to nema smisla. Oni tako nisu razmišljali. I to su ljudi čiji kov, strukturu, porive mi danas u stvari uopće ne možemo razumjeti. To su bili heroji, heroji od kalibra, ali i grubi ljudi, avanturisti, koji su vrlo često znali i prijeći crtu i napraviti nepravdu. Sve to naša povijest, sve to istina, ona ne vrijeđa, ona ne bi trebala ni boljeti. Ja ovdje danas nisam niti ikoji put, od ovih 10 puta koliko sam ovdje dolazio kao građanin, kao predsjednik SDP-a, kao predsjednik hrvatske vlade, da bih ikome utjerao nekakvu svoju istinu, nečega što je teško opisati riječima i slovima, nešto što nema grafičku formu. Hrvati nisu bili proganjani na način na koji su bili proganjani Židovi i Srbi. Dva dana od danas, 24. već je postojao osnovanje, logor, odnosno stratište u Jadovnom, koje je nakon 2 mjeseca zatvoreno. Tamo je ubijeno više od 10.000, dakle neke je ubijeno 5.000, uglavnom Srba, civila, Židova, da bi se logor nakon toga zatvorio. Šta je čudno? Šta je čudno? Sa ustankom se i previše čekalo u to vrijeme. To su neshvatljive stvari. Koji mozgovi su to osmišljali. I u takvoj situaciji, biti Hrvat, uživati je relativan komfor naspram Židova i Srba u toj državi i ustati na oružje ovdje, ali posebno u Hrvatskoj majci Dalmaciji. Svi ti